Primili smo troje pacijenata iz ove zrakoplovne nesreće sa Brača. Svo troje su strani državljani, pilot i dvoje putnika. Svi su došli van životne opasnosti, došli su prisvjesni, mogli su dati podatke o sebi i o okolnostima ozljeđivanja. Provedena je sva potrebna dijagnostička obrada. Svo troje ćemo ih zadržati u KBC-u Split. Pilot je najlakše ozlijeđen, mislim da će dan dva biti u bolnici, stabilan je, dobar je, ozljede su sanirane. Dvoje putnika zadobili su teže ozljede, radi se o prijelomima više kralježaka, i kod putnika i kod putnice. Radi se o stabilnim prijelomima koji ne trebaju operacijsko liječenje i jedno i drugo nemaju neuroloških oštećenja. Moj je dojam da je pilot vrlo prisebno reagirao. Osjetio je da mu zrakoplov gubi snagu i onda je napravio najbolje što je mogao u takvim okolnostima. Mislim da je on najodgovornija osoba, da nisu posljedice i znatno teže. Mislim da je sletio na nekakav kamenjar, kako je on to meni rekao. Koje su godište piloti? Putnici su starije životne dobi, pilot je mlađi muškarac. A koje ozljede je zadobio pilot? Rekli ste da su lakše, ako nam možete reći. Pilot je zadobio jednu oveću ranu na glavi koju smo mi sanirali, drugih nekih ozbiljnih ozljeda nema. Putnici, doktor, imate neke trajne posljedice od te ozljeda kralja? Mislim da neće biti na koncu nikakvih trajnih posljedica.